Velebrid dječak. Nema ni punih 30 godina, a otac mu već prigovara da ništa ne radi i da mora naći posao. Kako je završila njihova rasprava, pogledajte u novoj epizodi. Da. Da. Vilibore. A kaj? Kaj sam sad? Pa pizda mu materina, ne može živjeti cijeli život ovako. Reši starog! Ovo je više nepodnošljivo. Stari, ide gas! Moraš preuzeti odgovornosti za svoja djela. Ne možeš živjeti cijeli život ovako. Vilibore, poduzmi nešto u svom životu. Ili zauvijek ostani razočaranje u mojim očima. Pa, oče, reći, znaju da povrati. Ma, oprosti, Vilibore, nisam tako mislio. Dođi, tati. Reši staru! Prendi, bro!